Želim vam divan dan i naravno sreću. Mi još uvijek nismo raskitili naš bor jer nam je toliko lijep da smo si ovaj ugođaj odlučili pokloniti sve dokle dok se ove iglice ne posuše, a još se stvarno dobro drži i uživamo svaku večer i s vama dijelimo ovaj užitak. Upravo sam se vratila iz šetnje u šumi sa suprugom i sa Lenim i toliko sam imala dva predivna uvida da vam odmah moram podijeliti. Prvo ću jedan, a u idućem videu ću drugi. Dakle, kad smo se vraćali iz šetnje, inače imamo u posljednje vrijeme, nemamo uključen ni radio, ni ništa, nikakvu muziku nemamo uključeno, nam baš godi tišina, ali ovaj put je bio uključen, ne znam, neki CD i ide pjesma ova, ali onako baš je pjevna. Ne more, ček samo malo. Meni ne more bit, ne more mi bit. Meni ne more bit, ne more mi bit. Neka klapa. E sad, meni je to kao da me neko opalio mokrim ručnikom po glavi. Dakle, melodija je predivna, klapa je predivna, dečki pjevaju fenomenalno. A zamislite riječi, ne more mi bit. Kad pjevate sa srcem, ono iz duše na takvu melodiju i pjevate riječi poput ne more mi bit, a sve naše pjesme, većina naših pjesama je tužna, ono, ne voli me, izgubljena ljubav, svašta. Znate što odašiljete time za sebe? Kažete iz centra duše i centra srca da vam nešto ne može biti. Da vas netko ne voli, da vi ne volite, da ne zaslužujete, da ne vrijedite šta god. Pjevati nešto iz srca i iz duše. Znači pustiti najjaču vibraciju, najjaču emociju u univerzum. I univerzum to čuje. Univerzum osjeti to i to dobijete nazad. Dakle, nemojte više, koliko god su vam divne neke pjesme, napišite svoj tekst na tu muziku i pjevajte o onim lijepim stvarima koje želite doživjeti, a ne o onom da nešto ne možete ili ne znam šta. Tako da ja ću reći, ma more mi bit, more mi bit, more mi bit, sve mi more bit. More mi bit, ma more mi bit, sve mi more bit, što moje srce želi. Eto, u tom duhu vas pozdravljam i nadam se da vam je ovo služilo i ako je, dijelite dalje. Divan pozdrav, dragi ljudi, sve vas grlim, sve vas volim i birajte sreću sada.